povod 1. novembri, den na narodnite buditelji, učenicite od Caribrodskata gimnazija Sveti Sveti Kiril i Metodij iznesoha tržestvena programa v Goljamata zala na Kulturnija centar v prisestvijeto na učitelji, učenici i mnogobrojni gosti, sred koji to bjaha i Dimitar Canev, generalen konsul na Republika Bulgarija v Niš, Dejan Milev, zamestnik metna opština Caribrod, Zoran Đurov, predsedatel na opštinski savet, predstavitelji na mestnata vlast, kulturnite, obrazovatelni i drugi instituciji i graždani. След като прозвуча химнат на народните будители, с приветствено слово към присъстващите най-напред се обърна заместник кметът на община Цариброд Деян Милев. Народните будители са поддържали живи духа ни, езика ни, културата ни. Всяка епоха има своите личности, които са изпълнявали тази мисия. Те са оформяли българското самосъзнание и са подклаждали стремежа ни да градим в името на Отечеството. Днес те също са сред нас. Те съхраняват паметта, но и дават нови измерения на понятията дух и будител. Нашите учители, творци, учени, обикновени хора с каузи и непримиримост към неправдите. Продължавайте да будите обществото ни и да давате перспектива. Скъпи ученици, това е специален ден и за вас, защото днес вие учите за достойните примери от миналото, но утре ще имате отговорността да бъдете народни будители и да носите оптимизма. Обичайте знанието, задавайте въпроси, търсете отговори, бъдете непримирими към несправедливостта. Не забравяйте, че всеки с делата си може да бъде будител и че тези хора не са само миналото. За много години! Приветствени думи по случай светлия празник отправи и генералният консул на Република България в Ниш Димитър Цанев, който припомни, че България е единствената държава, която празнува подобен празник, отбелязвайки делото на хората, които са помогнали да се запази България, да просъществува в много трудни времена и да пребъде в бъдещето. Народните будители от миналото, които днес почитаме, са имали една много трудна задача. Не знам колко от вас са замислили, но те, освен просвещение, са трябвали да се борят и с робското съзнание сред населението. Жаждата за власт, за свобода, жаждата за прогрес е била водеща за тях. И те са осъзнавали, че в една робска действителност няма как да има прогрес. Надявам се, че тези времена на робство, тези времена на умишлено избиване на националния дух сред българите, които са били тук преди 30 години по времето на комунистическите режими, никога повече да не се връщат. Благодаря ви за присъствието, честит празник и да пребъде България! От името на посланика на Република България в Белград Петко Дойков, присъстващите с празника поздрави Тихомир Каирямов, аташе в посолството. Днес на този хубав български празник почитаме възрожденците, просветителите и всички мечтатели и идеалисти, съхранили жив и силен духа на България. Тяхната смелост и сърцатост да съхранят нашия език, култура и идентичност ни напомня винаги да пазим в себе си пламъка на знанието и наследството. Благодарни сме към паметта и делото на будителите от миналото, но също така сме благодарни на днешните просветители, на носителите на духа, познанието и надеждата. От учителите до обществениците и всеки един човек, който с думите, знанията, делата, а също така и примера си, носи просветление на другите. Честит 1 ноември, честит ден на народните будители! В приветственото си слово директорът на гимназията Братислав Стаменов отдаде почит към народните будители, допринесли за развитието на нашето общество и продължи. Нека този ден бъде стимул за всички нас да бъдем по-добри, да се учим и да допринасяме за обществото. В днешно време положението на учителите може да бъде много трудно поради различните предизвикателства, пред които са изправени, включително липса на ресурси, натиск за изпълнение и понякога недостатъчна подкрепа от обществото. Техният ангажимент и усилия
заслужават уважение и подкрепа, тъй като те играят ключова роля в оформянето на бъдещето на младите поколения. От друга страна, учениците наистина са нашето бъдеще и е важно да им осигурим качествено образование и подкрепа. Всичко, което правим в образованието, трябва да е насочено към тяхното развитие и благополучие. Инвестирането в учителите и образователната система крайна сметка е от полза за цялата общност. Благодарим ви, че ви има и нека духът на възраждането ни води бъдещите ни начинания. Честит празник! На тържеството бе връчен плакетът по повод Деня на народните будители, който община Цариброд с решение на Общинския съвет присъди на ансамбъла на пиесата Оркестър Титаник на театър Христо Ботев за принос в развитието на театралното изкуство и опазването на езика и идентичността на българското национално малцинство на територията на общината. Заместник кметът Милев връчи плакета на режисьора на пиесата Стоян Младенович. Verujte, vrlo sam počašćen. Prosto nisam mogao da verujem da će neko u vašem gradu, u našem gradu, da ima sluha toliko da prepozna rad celog ansambla. S punim srcem su svi radili. Osnovni praznik je danas buditelji. I kažem, svi ti ljudi su od srca sve dali da budu, a posebno se zahvaljujem gradskoj upravi koja je imala sluha da prepozna i da nagradi ovaj ansambl. Zaista ozbiljnu stvar rade za kulturu grada. И един от актьорите, Драголюб Пейчев, прие наградата с много емоции. Еми чувството е просто изумително. За мен беше голяма чест тази награда. Просто не очаквах нещо подобно. И искам да благодарим на всички, които правихме тази пиеса и които ни поддържаха. С тази пиеса ние обиколихме и Сърбия, и България, и насякъде. Значи, взехме голямия аплодисменти. Така че българската реч се чуеше насякъде. И гордея се с това. Тържеството продължи с културна програма, подготвена от учениците и учителите на гимназията. Учениците използваха момента да поздравят и Милисав Николов, преподавател по български език, по повод пенсионирането му. Juče je održana 9. redovna sednica Skupštine opštine Dimitrovgrad na kojoj je najpre doneta odluka o dodeli priznanja povodom 1. novembra Dana narodnih prosvetitelja. U nastavku je razmatran nacrt odluke o seoskim vodovodima kao i izmene odluke o držanju domaćih životinja. Predlog za izmenu odluke o osnivanju Centra za kulturu u kojim je između ostalog bilo predviđeno da ustanova dobije naziv Centar za kulturu Zlatan Dudov nije prihvaćen pošto je za glasalo 8 odbornika, protiv je bilo 5, a uzdržano 6, dok ostali odbornici nisu glasali. Nakon toga usvojen je predlog o davanju saglasnosti za raspisivanje konkursa za direktora Centra za kulturu. Lokalni parlament usvojio je i odluku o razrešenju i imenovanju direktora turističke organizacije Caribrod, pa će Vasil Andrejev ovu funkciju obavljati i u naredne 4 godine. Odbornici su usvojili i niz odluka vezanih za rad predškolske ustanove. Elektroprivreda Srbije od danas zatvara 106 blagajni za naplatu računa za struju, a do 1. februara 2025. godine ostaće da radi još 5 blagajni u gradovima gde su ostvareni najveći prometi, a to su Beograd, Novi Sad, Kragujevac, Niš i Kraljevo, piše Politika. Iz EPS-a su objasnili da se šalteri ukidaju zbog unapređenja poslovanja, digitalizacije i smanjenja troškova i naveli da će građani račune osim elektronski moći da plaćaju na šalterima Pošte Srbije, banaka i drugih platnih institucija, dok će šalteri i dalje građanima biti dostupni za reklamacije. Objavljene su nove cene goriva. U narednih 7 dana do petka 8. novembra litar evrodizela će na pumpama u Srbiji koštati 192, a litar benzina 180 dinara u odnosu na prethodnu sedmicu i dizel i benzin pojeftinjuju za 1 dinar po litru.
Agencija za bezbednost saobraćaja podsjeća vozače na zakonsku obavezu da od 1. novembra do 1. aprila vozilo mora da ima zimske gume ukoliko je na kolovozu sneg, led ili poledica. U pravilniku o tehničkim uslovima vozila u zimskom saobraćaju se navodi da dubina šara na pneumaticima ne sme biti manja od 4 mm. Agencija poziva sve učesnike u saobraćaju da iskoriste trenutne povoljne vremenske prilike i svoja vozila pripreme za vožnju u zimskim uslovima. Igraonica Čuvari smeha u saradnji sa inicijativom Ako imaš ti pokloni, Fondacijom Zamisli život i Marijanom Vučkov juče je organizovala humanitarnu akciju za pomoć Nikoli Vacevu. U igraonici Čuvari smeha postavljena je specijalna dekoracija na temu Halloween, koju je izradila Marijana Vučkova, ispred koje je svako od posetilaca mogao da se fotografiše. Organizovane su i radionice za decu na istu temu. Tokom akcije prikupljeno je preko 20.000 dinara. U galeriji Metodi Meta Petrov juče je otvorena izložba grafika pod nazivom Varijacije i ishodi. Izložba predstavlja radove mladih umetnica Katarine Rakić i Nevene Stojinov iz Pančeva i Radmile Korać iz Beograda, koje su ove godine, nakon završenih master studija na Fakultetu likovnih umetnosti u Beogradu, upisale doktorske studije. Njihove različite pristupe povezuje zajednička nit, preispitivanje granica tradicionalnih grafičkih tehnika i otvaranje prostora za inovativne oblike izraza. Radmila Korać kroz svoje radove kreira vizualnu mapu uma, prikazujući proces donošenja odluka i omogućavajući posmatraču da istraži različite puteve i ishode u okviru složene mreže koju stvara. Korać je govorila i o izazovima u radu sa grafikom. Većinski su izložene grafike i nekako ono što nas zajedno predstavlja je proces i istrajnost i izdržajnost prosto u tehnici kao što je grafika, zato što je potrebno mnogo planiranja i mnogo nepredviđenih stvari se dešava i prosto nekako kako se mi prilagođavamo tim nekim stvarima koje su nepredvidljive. Katarina Rakić istražuje prolaznost identiteta i njegov uticaj na ljude. Kao referentni motiv koristi odbačene stare fotografije koje modifikuje, redukujući vizualne elemente, a objasnila je i po čemu je njen rad prepoznatljiv. Mislim da bi moglo da se prepozna zapravo po tom nekom multiplikovanju otisaka i figura. To je možda nešto malo drugačije i to neka vrsta ponavljanja različitih, a opet sličnih stvari i koje zapravo čine veće kompozicije. Nevena Stojinov inspiraciju pronalazi u geometriji pirotskih kilima. Ona se tokom umjetničkog procesa udaljava od klasičnih šablona, ali zadržava osnovna pravila koja definišu kilime. Kod mene primarna asocijacija je bila pirotski kilim, ali kao što su i simboli na pirotskim kilimima nekako univerzalni i na drugim, između ostalog. Tako sam se trudila da i forme koje ja pravim budu nekako univerzalne i asocijativne i da mogu da se drugačije interpretiraju svaki put kad ih neko pogleda. Tako da svaki posmatrač može da ima svoje neko iskustvo sa tim radom, što mislim da je neki interaktivni čin. Ovo je njihova prva zajednička izložba, istakla je Nevena, i pritom podelila svoje utiske o Dimitrovgradskoj galeriji. Galerija je stvarno velika, dobar je prostor za izlaganje, uslovi su odlični i ovo je naše prvo veće iskustvo u smislu da nas tri samostalno nešto izlažemo i stvarno mislim da će biti teško da još neka galerija dostigne ovaj nivo koji smo sad ovde imali. Dimitrovgradska publika nije navikla na ovakav vid moderne umetnosti, pa ova postavka predstavlja jedinstvenu priliku da se s njim bliže upozna, istakao je Saša Kostov, koji je ispred Centra za kulturu otvorio izložbu. Grafike tri mlade umetnice, ljubitelji umetnosti, mogu pogledati u naredne dve nedelje. U nedelju 3. novembra biće organizovana radna akcija u selu Petrlaš, četvrta u ovoj godini. Planirano je saniranje doma kulture, farbanje stolarije, košenje i uređenje centra sela, čišćenje kanala. Predsednik mesne zajednice Petrlaš Vladimir Pavlov poziva sve žitelje sela koji su u mogućnosti da se odazovu akciji u nedelju, a okupljanje je u 9 časova u centru sela. Zainteresovani sa sobom treba da ponesu rukavice i alat. Sponzor sportskog bloka Dental Studio IKA, ulica 8. septembar 1, Dimitrovgrad. Pružamo usluge stomatološka protetika i estetika, lečenje zuba, endodoncija, hirurgija, benjenje zuba, snimanje zuba, laseroterapija, Invisalign, savremeni koncept u terapiji ispravljanja zuba.
Kontakt telefoni 064 325 3734 i 010 363 652. U 12. kolu prvenstva zone Istok fudbaleri Balkanskog sutra u sportskom centru Park dočekuju ekipu Hajduk Veljka iz Negotina. Početak utakmice zakazan je za 13 sati i 30 minuta. Pre ovog kola Balkanski je četvrti na tabeli sa 19 bodova, dok se njihovi gosti nalaze na trećoj poziciji sa 23 osvojena boda. Sponzor sportskog bloka Dental Studio IKA, ulica 8. septembar 1, Dimitrovgrad. Pružamo usluge stomatološka protetika i estetika, lečenje zuba, endodoncija, hirurgija, benjenje zuba, snimanje zuba, laseroterapija, Invisalign, savremeni koncept u terapiji i ispravljanje zuba. Kontakt telefoni 064 325 3734 i 010 363 652. Sponzor vremenske prognoze. Green Tepih Centar. Efikasno, brzo, kvalitetno i bezbedno. Radimo na teritoriji Dimitrovgrada, Pirota, Babušnice, Bele Palanke i Niša. Kontakt telefon 069 14 14 666. Sutra ujutru i prepodne biće pretežno sunčano, osim u nižim predelima gde se mestimično očekuje magla ili niska oblačnost. Posle podne u Vojvodini, a uveče i tokom noći u ostalim predelima, očekuje se na oblačenje ponegde sa slabom kišom. Vetar će biti slab i umeren severozapadni. Minimalna temperatura kretaće se od 1 do 9, maksimalna od 15 do 20 stepeni. U Dimitrovgradu sutra pretežno sunčano, ujutru hladno, tokom dana umereno toplo uz umeren severozapadni vetar. Minimalno očekivana temperatura 2, maksimalna dnevna 18 stepeni. Sponzor vremenske prognoze. Green Tepih Centar. Efikasno, brzo, kvalitetno i bezbedno. Radimo na teritoriji Dimitrovgrada, Pirota, Babušnice, Bele Palanke i Niša. Kontakt telefon 069 14 14 666.